I ovdje ruka naše savremene istorije mijenja lik besputno kršen. Naši gradovi, naše ulice i domovi postaće ljepši. Nestaće fitiljača i lampi, i kameni kućerci i kolibe, rasute odavne prošlosti po ovom surovom stijenju, zasijaće novom svjetlošću. Nad ovim vjekovima nepromijenjenim bespućem stajaće ovi čelični kolosi kao živi simboli našeg velikog preporoda.